Na početku ću samo reći da sve ovo što kanim nešto reći u ovih 10 minuta je već s moje strane objavljeno u nekim člancima, što znači da neke stvari govorim godinama i da ovo što ću danas reći je zapravo samo ponavljanje teza koje sam već prije nekoliko godina napisao i za kojih dosljedno stojim. Skrećem pozornost na dva rada. Jedan je objavljen u Informatoru što treba mijenjati u hrvatskom izbornom sustavu, koji je objavljen 10.3.2012. dakle nakon parlamentarnih izbora. A drugi je članak koji ima vrlo zgodan naslov, objavljen u Zborniku pravnog fakulteta broj 1 iz 2013. i dostupan je online. Suvremeni hrvatski izborni inženjering kao sofisticirani oblik izborne manipulacije. Mislim da vam je iz ova naziva članaka jasno u kojem smjeru ću govoriti. Dakle, hrvatski izborni sustav za parlamentarne izbore je jedna ogromna izborna manipulacija. Gotovo u svim pojedinostima tog sustava. U njemu treba mijenjati veliki broj značajki, ali iskreno mislim da će se to teško dogoditi u Hrvatskom saboru i u kraće vremena. Evo, slučajem se reći da je Hrvatski sabor problem, nije rješenje. I ovo što je rekao gospodin Grbin, ja apsolutno razumijem s njegove strane. On bi raspravljao još sljedećih 20 godina o izbornoj reformi. Meni to potpuno razumljivo. Ja ne očekujem da će zapravo od velikih političkih stranaka doći inicijativa za promjenu izbornog sustava. Ja bi se jako iznenadio kad bi ona došla. A sad neke stvari koje dokazuju zašto ovo nije to. Čuli ste neke podatke, nisu do kraja točni. Ono što je najgore nakon parlamentarnih izbora 2011. što je s jednom umjetnom većinom koja je stvorena u parlamentu, umjetnom većinom, dakle u smislu 40% glasova, dobili smo parlamentarnu većinu od 56% mandata. To nije razmjerni izborni sustav, to nije pravično predstavništvo i to nije demokratično. I na tom testu pada izborni sustav kao razmjerni izborni sustav. Nikad ne možemo zvati razmjernim izbornim sustavom kad on proizvodi takav učinak. To je učinak koji se proizvodi u engleskom većinskom sustavu. Kroz posljednjih nekoliko desetljeća većinska stranka u Britaniji sa takvim postotkom glasova osvaja takav postotak mandata. Ali mi imamo razmjerni izborni sustav, prema tome ne možemo ga braniti kao razmjerni izborni sustav. Drugo, sustav je drastično 2011. godine doveo do strahovitog propadanja glasova hrvatskih građana na izborima. Podatak koji ste čuli, 18%, nije točan. Ne znam zašto je on na kraju završio u ovoj publikaciji. U članku koji sam objavio i ponovno provjerio, postotak je takav da ga zapravo niko nikad nije nikad vjerovao da je tako velik. Ja kad govorim studentima ili predavanjima ili postdiplomskim studijima, nikad nitko ne pogodi zapravo koji je postotak. Postotak je 25,7% glasova. 606.356 glasova hrvatskih građana na izborima 2011. je završio u košu za smeće. Od 2.353.465 važećih glasova. Možete sad sami izračunati, je li to 25,76% glasova. Svaki četvrti građanin koji je došao glasovati na izborima je glasovao za neku političku opciju koja na kraju nije predstavljena u Hrvatskom saboru. To su svi oni glasovi za liste koje nisu prešle izborni prag, neki puta čak i ako su prošle nisu dobile mandat. Ovo je katastrofalan podatak koji pokazuje, i upravo zato ta umjetna većina koja postoji u Saboru, koja pokazuje da nešto nije u redu sa izbornim sustavom. Kad govorimo o usporedoma sa Njemačkom,
Evo jedna mala usporedba, na zadnjim parlamentarnim izborima u Njemačkoj propalo je 15% glasova. Njemcima se po prvi puta dogodilo da je tako veliki postotak glasova propao. Propali su liberali, propala je alternativa za Njemačku, propala je Piratska stranka. To je sve zajedno odnijelo 15% glasova. Dakle, puno manje nego u Hrvatskoj na zadnjim parlamentarnim izborima. Međutim, u Njemačkoj je istoga trenutka počela velika rasprava o tome je li sustav sada takav kakav je sa takvim izbornim pravom od 5% u skladu sa njemačkim ustavom. Jer je nekoliko milijuna njemačkih građana ostalo bez predstavništva u parlament zbog 4,8 ili 4,7% glasova. Ovo što je rekao gospodin Grbin, nije baš točno. Ukinut je izborni prag za europske izbore od 5%, pa onda kasnije od 3%. Što se tiče izbornog praga za parlamentarne izbore, o tome će njemački ustavni sud tek odlučivati. Tek će odlučivati, nije isključeno da će zadržati izborni prag od 5%. Ali velike rasprave koje se u Njemačkoj vode i od ustavnih pravnika koji smatraju da je ovo previsoki postotak izgubljenih glasova, već sada ukazuje na moguće drugačije rasprave u Njemačkoj oko visine izbornog praga. U svakom slučaju, mi smo daleko gori od Njemačke, sa 25%. Ono što je naravno još, ima tu značajke koje su prilično loše, od zatvorenih lista, od nositelja liste, od katastrofalnih izbornih jedinica. Toliko je loših značajki da zapravo o tome biste mogli govoriti danima. Što sad zapravo bi se moglo predložiti, recimo od sada. Prvo, kad reći do kada uopće Sabor može raspravljati i donijeti izmjene izbornog zakonodavstva. Postoji jedno izvješće Ustavnog suda iz 2010. godine koje daje smjernice u tome pogledu. Prema smjernicama koje daje Ustavni sud, krajnji rok za donošenje izbornog zakonodavstva je 20. veljače 2015. godine. Jer je krajnji rok, dakle istek mandata 22.12.2015. izborni rok od 60 dana, najkasnijih 22.2016. godine i zato ta godina natrag je 20. veljače 2015. Prema tome, vremena bi bilo dovoljno. Nije sporno, dakle, vremenski može provesti kvalitetna rasprava oko uvođenja preferencijalnog glasovanja. Nije to moj omiljeni izborni sustav. Ali ja nisam ovdje za katedrom kao profesor da govorim o mojim favoritima za što bih ja glasovao kao izborni sustav. Ali to je najmanja reforma koja bi išla u dobrom smjeru. Najmanja reforma koja se može provesti, za koju bi bili spremni hrvatski građani jer su testirali taj oblik glasovanja. Po svemu što ja znam, on je prihvaćen i prema ovome što ste vi imate podatke da je veliki postotak hrvatskih građana razumio taj izborni sustav i koristio je glasovanje preferencijalno, što je naravno jako dobro. Nema nikakvog opravdanja da se ne učini iskorak, barem u tom dijelu, da se hrvatskim građanima omogući da glasuju za osobe imenom i prezimenom. Postoje veliki broj uvaženih kolega ustavnih pravnika koji smatraju da neposredno glasovanje koje piše u svakom ustavu nije neposredno ako birači ne mogu glasovati za ime i prezime osobe kandidata. Ako oni mogu glasovati samo za stranačke liste i samo za nositelja koji čak i ne mora biti kandidat na listi, oni ne glasuju neposredno za osobe zastupnika. Prema tome, iskreno vjerujem da se takav iskorak može učiniti ako postoji politička volja koja ne postoji. Ono što sam ja napisao u svom znanstvenom radu prije nekoliko godina, kad mi je bilo jasno da Sabor neće poduzeti nikakvu ozbiljniju izbornu reformu, bila su dva zahtjeva. Jedan, konstitucionalizacija izbornog sustava. I nemojte misliti da je to nešto što nije uobičajeno u Europi.
Reći ću samo kratko u jednoj rečenici. Od 28 članica država Europske unije, njih 15 ima određena temeljna načela izbornog sustava u svom ustavu. 15 od 28, znači ipak većina. Najdetaljnije je o tome švedski ustav koji propisuje razmjerni izborni sustav, izborni prag od 4% na nacionalnoj razini i 12% na razini izbornih okruga, mogućnost preferencijskog glasovanja, te čak i matematičku formulu pretvaranja glasova u mandat. Dakle, neki ustavi nešto manje od toga, švedski je najdetaljniji. I na kraju, uz konstitucionalizaciju, uz eventualno nemogućnost konsenzusa od političkih stranaka u Hrvatskom saboru, rekao sam sljedeću rečenicu, da se konstitucionalizacija temeljnih načela može postići ako bude konsenzusa, ali izlađi takav prijedlog, mislio sam da bi se on mogao realizirati i korištenjem građanske ustavotvorne inicijative. I to sam napisao prije više od 2 godine. Čini mi se da sam prorekao ono što bi se eventualno moglo dogoditi. Znam da su neki ljudi čitali to. I mislim da po meni je to najizgledniji scenarij. Ustavna građanska inicijativa kao način da se konstitucionaliziraju temeljna načela izbornog ustava. Naravno, ne moramo imati suglasnost o svim pojedinim aspektima konstitucionalizacije, ali mislim da će to rješenje biti prije provedivo nego u okviru Hrvatskog sabora. Ali možda će me i događanja demantirati eventualno u budućnosti. Hvala, gospodine predsjedavajući.